Ima jedini razlog zašto vojske koje su ubile milijune ljudi pomažu četniku Krstičeviću, četniku Božinoviću, Ostojiću, četničkom Obersnelu, Miletiću, Mesiću, Josipoviću, četničkom Kiru, Mukolindi, jer šta su hrvatski političari prijatelji svih tih vojnika što su ubili milijune ljudi, jer im cijela hrvatska četnička hunta pomaže. I onda kažu da nisu počinili prevaru, što je stvarno nemoguće. Onda očekuju da će FBI hvatat vojnike i generale koji su ubili milijune ljudi u svijetu. Nego zašto sve te vojske koje ubile milijune ljudi u svijetu, ko što su Englezi i Francuzi i Ameri, ne ubiju do svakog Hrvata i četnika, na primjer, što bi stvarno mogli, i svaku bosansku glupaču u vojski i policiji. Znate da Ameri, Englezi i Francuzi mogu da ubiju svakog Hrvata, Hrvaticu, svakog Srba, Srpkinju i svaku Bosanku i Bosanca. Nego ne možete Hrvati biti uvijek prijatelji s vojnicima, generalima ako su ubili milijune ljudi i vladama koje ubili stotine tisuća i milijune ljudi. Zašto Evropa i Amerika i NATO ne ubiju svakog Hrvata, Bosanca, Srba, što vodi svoju zacijenjenu četničku kopiladu u hrvatskoj vojsci i policiji i Srbiji. Hrvati vladate ko zacijenjeno đubre, kao ljuta četnička kopilada koja ne odustaje, ljuta ustaška kopilada.